nekom, da, da, ona je restaurirana, najviše smo vremena... Što smo vidjeli, to je možda bila najvažnija stvar ovdje, na tome ne mogu insistirati, ali pokušavam to poticati koliko mogu. Ovo je jedan primjer dobre suradnje HEP-a, dakle najveće državne tvrtke i lokalne samouprave, prekrasna i stvara prostor i mogućnost za razvoj akademskog turizma, ne samo turizma, nego akademskog rada. Političko tijelo, jučer u 8 sati, predsjednik Ustavnog suda, šefov kum, se kao sudac pojavio u dnevu Hrvatske televizije da sretno objavi vijest, da najavi concurring opinions, dakle podržavajuće mišljenje četvero sudaca. To se ne radi, odnosno ako se to radi, onda to nije sud. Taj sud je, ako se zaista ljudi tako misle ponašati, kao obični političari, kao treća ruka vlade ili kao nekakav gornji dom parlamenta koji će potvrđivati sve ono što donji dom zamisli, to je kao DDR, Demokratska Njemačka Republika, koja je samo Njemačka. Sud, nažalost, političko tijelo. To smo vidjeli i to je bilo potpuno predvidivo, to sam najavio skoro u tančine. Prije dva tjedna i tako se i dogodilo, s time što je i mene malo iznenadila ta jedna manična brzina kojom se cijela stvar gurnula po tepih, ali on je sastavljen uglavnom od političara, većim dijelom isluženih HDZ-ovaca ili onih koji su ušli u taj sud zahvaljujući HDZ-u. Tu ima i malo, kako da kažem, autoiluzije, dakle u ovoj odluci Ustavnog suda. Javni pozivi namješteni, nema veze, dakle čovjek ništa ne zna. I naime, ustavni suci su birani također u jednoj vrsti jedne iluzorne operacije u kojoj kad jednom uđu u sud, žele vjerovati da su po nekom duhom svijetu ili po nekoj kvaliteti ušli u taj ustavni sud. Posujetiti, i to je sada jedna kumska radna zadruga i vertikala HDZ-a i to tako treba, dakle, shvatiti kao dio političke borbe. Zadnji jedan saborski zastupnik koji je na jedan kradljivi način sakrio jedan dokument koji sam poslao cijelom saboru, sad sam poslao cijelom saboru. To je krađa za koju neće biti sankcioniran. On je sam sebi, naravno, uz podršku dijela ljudi koji su dio te stranke i dijela ljudi koji su korumpirani, dakle, kupljeni su. To je potpuno jasno. Rijetkih temeljnih dužnosti prema Ustavu, onda se od mene kao predsjednika Republike valjda očekuje da poznam nekoliko pravnika u Hrvatskoj, nekoliko vrhunskih pravnika i da među njima preuzmem taj teški teret i kažem she's the one. U ovom diletantskom kazalištu u kojem naprosto svi igraju, ne? I da su već počeli Bošnjaković i mali Malenica govoriti kako je to jako loše, kako je, dakle, počeli su je ljudi koji u njezinom prisustvu trebaju stajati mirno i salutirati bilo na ruski, bilo na hrvatski, bilo na američki način, komentirati osobu da je to jako loše znak. Vrhovni sud, to radi HDZ koji se nasprot prepao, a reći ću vam i zašto. Na Vrhovnom sudu je njihov predmet za zločinačko udruživanje.